podsjetio da smo mi preuzeli Zagreb na rubu bankrota, da je Zagrebački holding bio na rubu bankrota. Imamo recimo nekakve epizode da je recimo žičara bila izgrađena, da nije imala uopće dozvolu, nije mogla raditi, a potrošeno 80 milijuna eura na nju. To su samo neke od epizoda. Znači, nedovoljno kapaciteta u dječjim vrtićima, znači, potpuno sulude, iracionalne politike, korupcijski skandali, uhićenja prvih mjesec dana i u gradskim poduzećima, i u gradskoj upravi, advent koji već sad svi znaju da je bio potpuno namješten i korumpiran. Znači, sve smo to zatekli sa akumuliranim deficitom 1.400.000.000 kuna, odnosno skoro 200 milijuna eura, i u manje, znači, u skoro manje od 3 godine mi smo neutralizirali deficit koji se stvarao 5 godina prije nas, 6 puta su povećane prognoze kreditnog rejtinga i grada i holdinga, sva kašnjenja u plaćanjima smo eliminirali i prema institucijama, prema gradskim ustanovama, prema vrtićima, prema poduzećima. Znači, s druge strane, proveli smo vrlo teške odluke jer smo birani da uvodimo promjene. Od restrukturiranja holdinga, od ukidanja mjere roditelj odgojitelj. Evo, samo pogledajte ovih zadnjih tjedan dana. Znači, raskinuli smo koncesijski ugovor koji 24 godine je bio sa privatnim koncesionarom za pročišćavanje otpadnih voda. I nije bilo te političke opcije koja se odlučila na taj korak. Mi jesmo. Donosimo teške odluke ako vjerujemo da su u interesu grada Zagreba. Isto tako i odluka o Centru za gospodarenje otpadom u Resniku, koje je 20 godina se obećavala političke opcije, ali nisu imali hrabrosti niti odrediti lokaciju. I sve to bez, znači, i jedne korupcijske afere. Znači, upravljamo glavnim gradom ove države bez jedne korupcijske afere u gotovo 3 godine. Znači, ipak se može baviti politikom u interesu javnog dobra i javnog interesa, a ne za svoj privatni džep. Mi smo zato ušli u politiku, zato i tako upravljamo ovim gradom i vjerujemo da će nam dati birači i građani mandat da upravljamo i Hrvatskom za javni interes, a ne za privatne džepove.